Projekt rekonstrukcije Gruške pleca praktički je u završnoj fazi te se kreće u predaj dokumentacije za ishođenje građevinske dozvole, ističe direktor sanitata. Prvenstveno dobit ćemo jednu polivalentnu cjelinu koja će biti natkrivena sa jednim zakratnim krovom, znači moće se u ljetnim vremenima i otvarati te dobivati prozračni prostor, a u zimskom periodu će se ona zatvarati te će se štititi naše prodavače od padalina i svih ostalih utjecaja. Ovo neće biti to klasična zatvorena placa s obzirom da konzervatori ne daju da se zatvori taj prostor na takvoj razini, ali ćemo dobiti puno zatvoreniji prostor i zaštićeniji od vremenskih uvjeta nego što je sada. Korak naprijed u realizaciji zasigurno je i jučer usvojena odluka gradskog vijeća o uklanjanju tamošnjeg ugostiteljskog objekta. Iz sanitata su istaknuli kako su uklanjanje ovog objekta naložili konzervatori, a kako će se u taj zahvat krenuti nakon što se ishodi potrebna građevinska dozvola. Taj objekt je tražili su konzervatori da ga uklonimo kako bismo dobili obuhvat dvorca Ljetnikovca Gundulić i sami time završili tu cjelokupnu rekonstrukciju koja bi se trebala dogoditi u narednom periodu. Tabaka smo pitali i za komentar na jučerašnje kritike HNS-ovog Miha Obradovića. To je projekat kojeg je nekad Vedran Kunica pokrenuo i pitanje dan zapravo zašto je taj projekt potpuno skoro isti 3 godine ležao u ladici, a danas 6 mjeseci pred izbore sigurno sazvan. Hvala. Ja ne bježim od toga da je projekt napravljen u bivšem periodu. Projekt nije napravio ni gospodin Kunica, ni gospodin Tabak. Znači, projekt je napravio arhitekta koji je zato plaćen i koji je zato nagrađivan za nekakve druge projekte u Hrvatskoj. Problem tog projekta je bio kada sam ga ja preuzeo, što je bio praktički stavljen u mirovanje, nisu dobivene nikakve dozvole bile za njega, osim dozvole te za rušenje, ali evo, sama točka što je morala uopće ići na gradsko vijeće u ovom periodu je dokaz koliko se nisu imale dozvole. Dodajmo i kako projekt rekonstrukcije pleca neće utjecati niti uključivati prostor ribarnice koja je obnovljena relativno nedavno.